Toliko je svijeta. U Gospiću je otvoren centar za hemodijalizu, čije je opremanje utrošeno oko 10 milijuna kuna. Centar će funkcionirati prema modelu javno-privatnog partnerstva između HZZO-a, Gospićke opće bolnice i tvrtke Euromedic International, koja ima mrežu od 107 medicinskih centara u 14 zemalja. Uslugama centra koristit će se 30 bubrežnih bolesnika iz Gospića i šire okolice. Dosad su ti pacijenti u najtežim vremenskim uvjetima na dijalizu putovali svaki drugi dan u Ogulin, Rijeku, Zagreb, Karlovac ili Zadar. Pa, danas se osjećam više nego odlično. Jer sam putovao sam ujutro, sam se ustajao u 4:30, sad se ustajati po 7. Jer ćemo sad ovdje po 7 počelati. Sad sam zadovoljan.